Evo, samo sam htio kratko na dvije teme. Jedna je današnja sjednica predsjedništva Sabora, druga je Vukovar. Naime, danas smo imali, ja bih rekao, jedan konsenzus u kojem smo se složili da Poslovnik Hrvatskog sabora nije adekvatan za vrijeme u kojem se nalazimo i za raspravu kakvu želimo u Hrvatskom saboru. Kulminacija zapravo tog lošeg Poslovnika je bila prošlog tjedna kada predsjednik Hrvatskih suverenista Marino Pavličeku nije dopušteno uopće iznositi stav kluba, odnosno zatraženje stanke. Oporba je reagirala to na način na koji je reagirala, jedinim načinom koji su mogli, a to je onemogućiti raspravu predsjedniku vlade, kao što je bila onemogućena rasprava saborskim zastupnicima. Smatram da nitko nije profitirao sa događajima u Saboru prošlog tjedna, no pokazala se neadekvatnost Poslovnika i neadekvatnost Željka Reinera koji je vodio tada sjednicu, koji je imao druge mogućnosti oko odgode ili, ja bih rekao, smirivanja te situacije. Drago mi je što su se danas svi složili, i oporba i pozicija, odnosno vladajući, da treba doći do nužnih promjena u Poslovniku i nadamo se da će Hrvatski sabor sljedećeg saziva ipak funkcionirati pod drugačijim, boljim uvjetima koji su zapravo omogućavaju bolje.